ovoj temi razgovaramo sa predsjednikom Udruge trgovine i logistike, Denisom Čupićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Sad je ovo ipak od siječnja jedna drugačija situacija. Kad su se uvele ove ograničene radne nedjelje, ipak je tih 16 nedjelja trebalo raspodijeliti u 6 mjeseci. Sada je ipak pred svim trgovcima zahtjevniji zadatak, a to je kako ovih 16 nedjelja raspodijeliti na cijelu godinu. Što se vas tiče, imate li vi tu neku ideju i za vaš centar? Pa, na koji mislim način? Ovako, ja sam razgovarao sa svojim centar menadžerom i sa našim cijelim timom koji nam upravlja trgovačkim centrom i zapravo smo mi donijeli nekakvu odluku, odredili smo nekako raspored radnih nedjelja i došli do nekog rješenja kako pokrivamo dodatni trošak ovih neradnih nedjelja kad radi ugostiteljstvo, dječje igronice i slično. I to je dosta znatni trošak i na našoj bilanci i tako dalje. Ali jednostavno, jako je teško analitički to sagledavati. Zato jer su nedjelje bile cijelu godinu vrlo ujednačene potrošnje. Oscilacije potrošnje nedjeljom postoji, ali te oscilacije u svojem nekakvom osnovnom nivou nisu toliko velike. Svi znamo da je najveća potrošnja u prosincu i naravno da onda nedjelje u prosincu su najjače, ali su i ostali dani u prosincu isto tako jaki. Tako da zapravo, ja bih rekao jednu stvar, to volim ponoviti ove dane, da je jedina metoda kojom su se većina centara vodila i većina trgovina vodila u odlučivanju koje nedjelje će raditi, koje neće, je ono doslovno kao bacanje graha, pa evo tu mi je pao, tako ću i raditi, jer ovih 16 nedjelje je dosta kompleksno podijeliti. Druga stvar i drugi problem je u Hrvatskoj, da mi u Hrvatskoj rijetko razgovaramo i to je zapravo bilo i u cijelom ovom procesu prije donošenja zakona i tu se ja ne libim reći, tu čak sam tu kritiku na kolegice i kolege iz sektora nekoliko puta, pogotovo iz sektora shopping centara. Rekao, mi smo da smo ja i školnik jedine osobe u Hrvatskoj koji imaju problem sa zabranom rada nedjeljom, jer smo jedini koji smo istupali. I onda sam parafrazirao Sanader i rekao da je moja utakmica gotova kad je zakon donesen i možda si primijetili da čak i vrlo selektivno dajem izjave vezano za rad nedjeljom, jer mislim da naknadna pamet se pojavila kod svih i sad su svi shvatili, imamo neki problem. Ima onih koji još uvijek malo s figom u džepu nešto rade, pa odlučuju, pa se nadaju, bit će tu neka ustavna tužba, pa će biti nešto. Onda su počeli, čak i odvjetnički ured je počeo okolo zvati, zvali su i mene, da ćemo se mi priključiti ustavnoj tužbi. Moj stav je bio, neko drugi radi ustavnu tužbu, ja jesam bio aktivni sudionik one ustavne tužbe u vrijeme Sanadera, ali na kraju je ispalo da netko priprema ustavnu tužbu, a da nemaju nikog ko bi tu ustavnu tužbu i podnosio. Tako da je ta cijela priča po meni bila lagana onako šizofrena. Ustavne tužbe jesu podnijete nekolicine i Hrvatska udruga poduzetnika. UGP. Da, pa onda evo, gospodin Nađi, odnosno Fokus, koji je također brzo pitanje reagirao. Koliko je ustavna tužba stvarno dobro pripremljena? Da li je radio netko iz sektora? Da li je ju radio dovoljno dobro i dovoljno promišljeno? I da li je procijenjeno da postoji i određena jasna volja da se taj predmet u nekom momentu, u određenom vremenskom i političkom trenutku i na, u sudskom nekom sustavu odlučuje. U praksi priča se vrlo slična dosadašnjim i primjenama pa odustajanjima tog zakona. Dakle, mi smo vidjeli neki dan... Da i ne. Znači, vlada ipak malo sad mudrije sročila cijeli zakon, tako da nije baš tako to lako srušiti na Ustavnom sudu. Ovaj zakon je puno, ja bih rekao, ako bi gledao iz pozicije političara, ja uvijek imam nekakve 4-5 uloga u svom životu, pa onda kad bi to gledao iz nekakve pozicije političara gdje trebaš imati nekakav check and balances, ovaj zakon je čak zapravo i dosta dobro pripremljen. Da je puno teže ga srušiti na Ustavnom sudu, osim ovih malih iznimaka. Jedna iznimka je dana zapravo kroz pritisak medijskih kuća, a to je da kiosci mogu raditi jer zapravo se shvatilo da tiskovine se neće moći prodavati. Jer ti sad imali vikend kad tiskovina na kioscima skoro pa i nije bilo. I u subotu ste imali jedan medij koji je najavio da će po prvi puta se dogoditi da neće imati tiskano izdanje. Osim toga, drugih iznimaka nema. Zato imate sad jednu šizofrenu i apsurdnu situaciju da ljudi nedjeljom kupuju kruh na benzinskim crpkama. Da, ali to se, kažem, to je jedna od slika koja se ponavljala i kada su ovi prethodni zakoni bili na snazi relativno kratko. S druge strane, koliko se ljudi uopće mogu naviknuti na ove konstantne iznimke. Sada je tu pitanje nekakve prakse, jer smo vidjeli u siječnju, a to se ponavljalo i ove zadnja dva tjedna u prosincu, kada blagdan se spaja s vikendom.
I onda vi zapravo imate ono duži period kada ne možete kupiti osnovne životne namirnice. Ovaj zakon je donio jednu jaču, ja bih rekao jednu striktniju regulaciju nego onaj prijašnji Sanaderov zakon, a to je da se ne radi ni na blagdane. Pa se sad događaju ti blog dani kad se ne radi. Ovoga, i to naravno da, kada gledaš to iz nekog privatnog aspekta, kao potrošača, je nešto što je dramatično, jer je naš way of living takav da provodimo vrijeme u trgovačkim centrima. Pogotovo ljudi koji žive u Zagrebu, ne smijemo zaboraviti demografiju i situaciju u Zagrebu gdje obitelji većinom žive u manjim stanovima. I ti ljudi jednostavno nedjeljom, subotom vrijeme provode negdje vani. Mi nemamo izletišta. Vidi se da je žičara Zagrebačka podkapacitirana, da ljudi koji hoće otići na Sljeme, vi danas ako hoćete da otići na Sljeme, maltane se ljudi tuku gdje će parkirati, kako će doći gore. Onda otvara pitanje javnog prijevoza i svega drugog. U Zagrebu mogli bi satima razgovarati o tome zašto ljudi u Hrvatskoj provode svoje slobodno vrijeme u shopping centrima, a nismo krivi mi koji smo investirali u shopping centre, nego su krivi oni koji su stvorili urbanu sredinu te loše i niske kvalitete kakva je. I onda se to opet preslikava na manje sredine gdje više nemate centra gradova ili ih niste niti imali, jer su to bile male sredine koje su umjetno narasle kao neki industrijski gradovi ili slično. Da mistificiramo. Koliko su sada, vi ste sad imali, možemo to tako reći, neko pokusno razdoblje prošle godine kada se tih šest mjeseci primjenjivao zakon. Je li se u ukupnom prometu, mislim, koliko su te nedjelje smanjile promet, dovele do svih onih negativnih posljedica koje su mnoge vaše kolege najavljivali, od smanjenja broja radnih mjesta, pada prometa i ostalih poslovnih gubitaka upravo zbog narednih nedjelja? Sad će se oni koji vole ovoga sve dosta kaotično i kritično ovoga odmah najaviti. Skoro da se ništa nije osjetilo. Ali se ništa nije osjetilo. Sad nevjerojatni je smiješak nekoga u vladi. A nije se osjetilo zbog toga jer smo imali 16 nedjelja raspoređenih na pola godine. Imali smo početak u ljetnoj sezoni, kad su ljudi van Zagreba i van urbanih sredina u Hrvatskoj. Ipak trgovačka potrošnja u ljetnoj sezoni je na obali. Trgovačka potrošnja na kontinentu je u jesenskim, zimskim mjesecima. Mi smo zapravo imali skoro svaku nedjelju radnu. Imali smo onu malu dramicu oko 18. studenog, kad smo isto u medijima vidjeli da su svi počeli govoriti joj, dva dana nećemo moći u dućan i tak dalje. Ali nekih velikih negativnih efekata nije bilo. S druge strane, imam jedan malo onaki iskustveni primjer. Samo koliko i dalje ljudi nedjeljom dolaze u shopping centre, mi imamo otvoren naš shopping centar, neću reći koji, neću ga reklamirati, većina ljudi zna, i u našem shopping centru radi kuglana, radi karting i radi dječja igronica i radi jedan ili dva restorana. Mi u prosjeku sada nedjeljom imamo oko 2500 ljudi koji dolaze. Znači 2500 ljudi dođe u taj takav trgovački centar koji ne radi zbog trgovina, ali samo zato jer ti ljudi nemaju gdje u Zagrebu otići. I ta priča koja se stalno ponavljala da će ljudi otići negdje s familijom, da će biti više doma, neće biti. Jedino će se dogoditi situacija da u Zagrebu, nažalost, i tu neki centri, ja ne znam zašto, ali neki centri su odlučili da do jeseni uopće ne rade. Vjerujem da su ti centri, a prije su bili vrlo tiho i vrlo onako, nikad ne žele dati nikakvu izjavu i za vrijeme donošenja zakona ili prije donošenja zakona su uvijek bili kaj država donese, mi ćemo se tome pokoriti. A sad mislim da hoće raditi nekakav suptilni pritisak na vladu iz aspekta dolaze izbori, ljudi će biti nezadovoljni, u Zagrebu skoro nijedan shopping centar neće raditi, ljudi će biti nervozni, počet će veliki pritisak da se to mijenja, pa će vlada možda nešto najaviti ili tako dalje, onako sa figom u džepu, ne usudit će se bilo šta javno reći. Jer drugog obrazloženja mi nema, jer niko ne može reći da ovih prvih 6 mjeseci ove godine nisu dobri sa prometom. Što više, moja strategija bi bila, kad bi stvarno onako agresivno razmišljao, onda bi možda čak pustio prvih 6 mjeseci da imamo otvorene trgovine, zbog toga jer će potrošnja u prvih 6 mjeseci sigurno biti jača od potrošnje u drugih 6 mjeseci, jer niko od nas ne zna šta će se događati u Europi i u Hrvatskoj s potrošnjom u drugih 6 mjeseci ove godine. Mi u Hrvatskoj... Dobro, uvijek, evo, mislim, vidjet ćemo sada, iza vas će doći i pomoćnica ravnatelja Porezne uprave oko fiskaliziranih računa, ali znamo da su ljetni mjeseci i prosinac udarni mjeseci što se tiče potrošnje. I nemojmo zaboraviti... Ne samo, naravno, u trgovinama, tu su i usluge i restorani i slično. I nemojmo zaboraviti sliku Njemačke od jučer i prekjučer. Nemojmo zaboraviti što se događa u Evropi.
Nemamo zaboraviti da je od prošle godine spirala inflacije i recesije prisutna u zapadnim zemljama Europe, da gospodarstvo i industrija usporava, da sad ne zvučim kao Srećko Šojić, ali činjenica je da će se to u jednom trenutku reflektirati na Hrvatsku. Kod nas svaka kriza dođe kasnije i ono što ja uporno sada i u zadnje vrijeme govorim, i to je neka tema koju ćemo otvoriti i s aktualnim ministrom gospodarstva, koji ima puno više sluha, vjerujem, prema gospodarstvu nego bivši ministri, to jest bivši ministar, ne mogu reći, sa gospodinom Čorićem smo imali jako dobru komunikaciju, sa Davorom Filipovićem mi nismo imali nikakvu komunikaciju i to je bilo porazno. Mislim da mi kao sektor trgovine moramo razgovarati o svemu što se trgovini događa. I u svemu što se trgovini događa, nedjelja je jedan od problema, ali možda jedan i od manjih problema. Trgovina, što je veći problem? Trgovina ima veliki pritisak online trgovine koja dolazi izvan granica Republike Hrvatske, koja uzima jedan dio domaće potrošnje, jedan dio PDV prihoda. Onda imate odgovor porezne uprave da se nešto tog PDV-a ili veliki dio toga naplati, ali činjenica da 5 godina se nije naplaćivo, počeo se u zadnjih godinu dana agresivnije naplaćivati, ali ta potrošnja, to je domaća, originarna hrvatska potrošnja, završava negdje u Poljskoj, Španjolskoj, Kini i tako dalje. Dobro, kako to reguliraju druge zemlje? Kako to treba regulirati? Treba puno agresivnije regulirati dostupnost takvih web shopova kroz blokiranje IP adresa. Prvo i osnovno ishođenjem hrvatskog PDV broja, jasnom praćenjem transakcija, tako da se točno zna koliko ste robe, jer imate odredbu da ako prodate ispod 100.000 eura robe ne morate platiti hrvatski PDV. I postoji niz online trgovaca koji prijavi da su prodali 100.000 eura i niko ne provjerava da li su možda malo više. Imamo sve dostavljače koji dostavljaju u Hrvatsku, to su hrvatske firme registrirane u Hrvatskoj, svako od njih bi morao biti u obvezi prijaviti koliko robe u kojoj vrijednosti je ušlo u Hrvatsku, koji internet trgovac i država biti u mogućnosti da to privuče. Slično rješenje je napravljeno za kockarnice. Ali i oni se mogu povinovati jednom praksom da prestanu dostavljati u Hrvatsku zato što su neprijateljski raspoloženi. Neću. Ne. A i u krajnjoj liniji da se to dogodi. Mislim, gledajte ovak, jedna stvar, sad će neko opet reći da sam ja... A mene kao online kupuje, ovo sigurno nije dobro što vi sad govorite. Da, samo opet s druge strane, kad vi kupite nešto u Hrvatskoj, vi zapravo svoju zarađenu plaću i svoje novce koje imate, koje ste zaradili u Hrvatskoj, ostavljate kod hrvatskog trgovca, kod svog susjeda koji plaćaju plaću, plaćaju plaću za liječnika kojem vi idete i tako dalje. Tako da je to isto jedno pitanje koje bi trebalo razgovarati. Od kupca se očekuje solidarnost, ali sve što ne bi kupovali online, kad je vrlo često online čak i jeftinije nego u samoj trgovini. Govorimo sad o nekim brendovima. Reći ću vam zašto. Zato jer plate 20% PDV-a ili 17% PDV-a. I onda dolazimo do onog problema, a to je da mi imamo jako visok PDV. Nakon nas jedno Mađarska ima viši. Pa je onda jedno pitanje da li možemo razgovarati o smanjenju i korekciji PDV-a u trgovini. Drugo pitanje je da li možemo razgovarati o smanjenju, dodatnom smanjenju parafiskalnih nameta u trgovini. Da li možemo razgovarati o smanjenju komunalnih naknada u trgovini, koja plaća najviše komunalne naknade. Začudili bi se, ali mi plaćamo istu komunalnu naknadu za sanitarne čvorove, koji su nekakva socijalna funkcija, koji za prodajnu površinu. Niko mi ne može reći da meni sanitarni čvor u nekakvom trgovačkom objektu ostvari isti prihod koji kvadrat prodajne površine ili kvadrat skladišta isto koji kvadrat prodajne površine. Ne? Ali opet samo da se vratim, to je možda jedna stvar koju mi u Hrvatskoj malo premalo shvaćamo, a to je da svi mi živimo u ovoj zemlji i da svi mi kad živimo u ovoj zemlji bi trebali raditi na tome, ako želimo imati bolji sustav, bolju dostupnost i jaču državu, jači fiskalni sustav, onda moramo imati neku odgovornost. I onda imamo one akcije Kupujmo Hrvatsko. Zašto u online-u svako, i to, imao sam taj veliki fight početkom korone kad sam bio malo ovako agresivniji oko nekoliko velikih online trgovaca, jedan od njih prodaje kozmetiku i onda upravo je to bilo puno ovoga pripadnica ljepšeg spola, se je jako uzbudilo na to kad sam rekao da bi trebali platiti PDV. Tako je, ne? Na kraju se čak i dokazao da su neki parfemi u tom skuplji nego u hrvatskom web shopu, ali na stranu to, problem je u tome. Problem je u tome da mi u Hrvatskoj premalo razmišljamo o tome koliko toga ostaje ovdje i da jedino, da ako to ostane ovdje, možda imamo šansu da se smanji PDV, da se možda smanji u jednom trenutku neka druga porezna presija i onda u krajnjoj liniji da ta blagajnica u toj trgovini ima veću plaću, ima bolja prava i da onda razgovaramo i o tome koliko se nedjelje plaćaju. Mi smo imali prije tu jednu krivu diskusiju, a to je bilo oko plaćanja nedjeljom. I ja sam uporno govorio, stavite 200% veću satnicu za nedjeljom, pa kome se isplati će raditi nedjeljom. Ali mislim da smo sad, nažalost, mislim da smo taj dio prevazišli, da je sad tema, zakon je tu,
zakon će sigurno ostati. Ja sam osobno čak uvjeren da će taj zakon ostati na puno duži rok. Trebamo se tom zakonu prilagoditi. Ja nisam s tim zakonom zadovoljan niti kao privatna osoba, niti kao poduzetnik, ali s druge strane, mi smo naučeni u ovom prostoru uvijek raditi pod nekim stalnim mjenama, još od one bivše države, tako da ćemo se i tome prilagoditi. Ali ono što je, i nadamo se da ćemo otvoriti diskusiju sa državom o tome kako pomoći hrvatskoj trgovini, jer hrvatska trgovina je najveći sektorski poslodavac. Hrvatska trgovina zapošljava najveći broj ljudi nakon javnog sektora u Hrvatskoj. Vidimo tendenciju rasta plaća i da bi mi mogli pratiti taj rast plaća koji je potrebno da se prati zbog toga jer i naši zaposlenici isto tako osjećaju povećane troškove od energenata do svega, imamo opasnost pada prodaje koja se već vidi. Imate, samo treba malo pogledati vijesti iz Njemačke. Galerija Kaufhof je jučer proglasila stečaj. Veliki stečaj Signa Grupe koji je skoro 54 milijarde eura težak će se jako reflektirati i na sektor trgovine i na sektor real estate-a. Sve će se to reflektirati na kraju i na Hrvatsku. Jer naše firme će puno manje isporučivati van. To će se reflektirati na domaće tržište, mislim, počet će padati potrošnja. Da je izvoz usporio znatnije, iako, kažem, nadležni ministri se oko toga za sada ne uzbuđuju, vjerojatno smiruju možda javnost da se sad u ovoj super izbornoj godini ne stvara neka tenzija oko toga. Ali imat ćemo jednu drugu stvar i ja se toga bojim. Nadam se da se varam, ali mi smo već prošle godine vidjeli da smo imali određene disbalanse u potrošnji u turističkoj sezoni. Bojim se da ćemo imati ove godine dosta veliki disbalans prave vanpansionske potrošnje, zato jer će onaj najjači, financijski najjači turist koji u Hrvatsku dolazi, a to je turista njemačkog područja, austrijskog, švicarskog područja, osjećati posljedice onoga što se gore događa. Ja, kad gledam ove događanja koje se trenutno događaju u Njemačkoj, mislim da će oni morati povući ručnu. Samo je pitanje kad će ju povući, jer ja vjerujem da Habeck i Zeleni će se dugo, dugo opirati da povuku ručnu i da će njima dugo vremena trebati da oni povećaju materijalna prava velikog dijela građanstva tamo. Zapravo tamo se trenutno traje pobuna poljoprivrednika, nekakvog onog glavnog backbona. I onda sve ovo, ali to se sad reflektira isto na drugu jednu stvar, a to je cijena dobara. Vi imate rast cijene dobara. S jedne strane, sve što uvozimo iz Njemačke, mi trenutno ne možemo dobiti tu robu u Hrvatsku, transport i sve ostalo ide gore. S druge strane, imate situaciju koju imate u Crvenom moru i veliki dio roba neće dolaziti prema Europi. Poskupit će transport, jer će se morati ići dolje uzre dobre nade. Dobro. I naravno da će sva ta roba ponovo rast gore. S jedne strane, što će se dogoditi? Na kraju dana ćete imati otprilike istu krivulju potrošnje, ali puno manji broj prodanih proizvoda. Jer jednostavno ljudi si mogu priuštiti određeni iznos i zbog toga je bitno da plaće rastu, da bi hrvatska trgovina mogla očuvati potrošnju u hrvatskoj trgovini, ali isto tako je onda bitno da i naš kupac kad ode online u tu nedjelju ili subotu kad je blagdan, možda ima ipak neku osobnu odgovornost i kupuje kod nas hrvatskih trgovaca ili da provjeri da li taj web shop kod kojeg kupuje je registriran u Hrvatskoj, ima hrvatski PDV broj i stvarno plaća taj PDV u Hrvatskoj u iznosu od 25%. Pratit ćemo, zanimljivo se sad stvari natuknuli, dakle ovaj optimizam koji se dijeli sada sa nekih političkih vrhova, ipak pozivate vi s druge strane na oprez, ovo što ste najavili na globalnim Ja osobno sjedim u nekoliko nadzornih odbora u Austriji, u Njemačkoj i u Mađarskoj i otprilike istu tu temu već imamo 4 mjeseca. I nažalost u Hrvatskoj sjedio sam na sličnim ulogama i 2009. godine i mi uvijek volimo jako dugo biti opušteni. I kad razgovaram sa kolegicama i kolege iz gospodarstva, svi smo mi postali vrlo oprezni već prošle godine i znamo da će doći prije ili poslije problemi. Mi imamo sada sreću da smo u jedna od zemalja koja dobiva najviše novaca iz Europske unije. I to je sigurno uspjeh naše vlade i uspjeh predsjednika vlade. I moramo samo ovoga moliti da printer u Briselu dovoljno dugo stabilno ima tinte. I onda će problem za Hrvatsku biti i ipak manji nego je problem za Njemačku ili za neke druge zemlje koje su veće neto uplatiteljice. Ali da u sve to imamo određene strukturne probleme, imamo i moramo ih biti svjesni. Hvala vam za danas. Pratit ćemo naravno priču. Hvala vama. Do viđenja. Hvala.